Dobro jutro poštovani prijatelji mog kanala, ljubitelji prirode, životinja. Danas smo se okupili ovdje na mojoj vikendici da odradim ovaj slatki dio posla, da malo vrcamo med, da uberemo plodove našeg godišnjeg rada. Godinu dana bila je borba sa uzimljavanjem pčela, izimljavanje, razvojem, borba s raznoraznim bolestima, ali danas smo tu da i obavimo i ovaj slađi dio posla. Danas ćemo vam pokazati kako to ide i kako se dolazi do pravog meda. Ovo nije baš lagan posao, ovo je mukotrpan rad, jer se čovjek bude i izujedan i umazan i svašta nešta. Ovo je jedna šestoramna vrcaljka u koju se postavljaju očišćeni ramovi. Pogledajte, očišćeni ramovi, zatim zaklapamo i lagano, iz početka lagano okrećemo da izađe mala količina meda kako ne bi došlo do oštećivanja saća. Ne znam, možda čujete kako med udara o stijenke vrcaljke. Evo, ovo je pravi primjer jednog grama, solidnog grama sa bagremovim medom. Međutim, ovdje kod mene, pošto je bilo kiše i to, pčele su malo pomiješale voće, bagrem i tako još doje trave, pa nije baš med 100% svijeta, ali bit će mješavina. Taj ja znam nekog malo bagrem plus nijansa voća. Evo tako izgleda taj neki ram bagremovog meda. Da bi se med izvrcao, moraju se skinuti ovi poklopčići, takozvani medni poklopčići. Na ovaj način pčele zatvaraju med i skladište ga i spremaju kako bi ga mogle koristiti tokom dugih zimskih dana. Ima, jo. Dobro. I tu ostaje sad i Danas je koji datum? 12. Nije jedno. Where's one, bud?
Ne znam da li ste možda primijetili, ali Bagramova paša ove godine je poranila za jedno mjesec dana. Mjesec dana. Inače, vrcanje Bagramovog meda je bilo tamo pred kraj 5. mjeseca, odnosno početak 6. mjeseca. Prvi cvatovi ove godine na mojoj lokaciji su bili 9.4. A inače, u prošlim vremenima Bagrim je cvjetao oko Đurđeva dana. Što znači da u pčelarstvu sad velike probleme stvara i u globalno zatopljavanje, gdje stalno prijeti mraz da uništi Bagramov cvijet i hladnije su noći što stvara probleme za medenje bagrema. Vrcanje je u toku, polako privodimo kraju, da vam pokažemo ramove od ove godine. Hvala Bogu, bilo je više ovakvih, zatvoreni od letvice do letvice. Većina unosa je bagrim. Ovim putem želio malo da kupce meda upoznam kako da prepoznaju pravi med i kako ne bi smjeli nasjedati na kupovinu meda od nepoznatih ljudi. To jest, najbolje bi med bilo kupovati od poznatog pčelara, pa tu u blizini vas i vašeg mjesta, koliko poznajete lično i samim tim i znate kakav je kod kuće. Ako me ispred kuće uredno i u kući uredu, znači taj čovjek bi otprilike trebao da proizvodi pravi domaći med. Ne bi smjelo uzimati med od nekih nakupaca koji dolazi od kuće do kuće, od vrata do vrata i koji vam nude med kao ostalo mi još 2-3 tegle, pa vam onda prodaju koje kakve, ni sam ne znam šta prodaju, ali prodaju nešto, ja i ne znam na koji način se to pakira. Nijekom slučaju kupci ne bi trebali da izbjegavaju i da se grozi od meda koji je u fazi kristalizacije. To je jedan od dokaza da je to pravi pčelinji med. Mnogi ljudi kad prodaje med na sajmovima upravo traže kristalisan med kao dokaz da je to pravi pčelinji proizvod. Tako da, znači, nemojte izbjegavati kristalisan med. Znači, da završimo današnju priču uz konstataciju da bi se svi trebali vratiti prirodnim proizvodima, domaćim proizvodima, sami sebi trebali proizvoditi domaće proizvode koliko smo u mogućnosti, jer vidite i sami koliko je hemija u svakodnevnom životu prisutna. Također, svaka porodica i djeca bi trebali da jedu pčelinje proizvode, raznovrsne, znači i polen, i med, i pergu, i propolis kapi, svakodnevno. Kad kupite teglu meda, stavite je na radni sto da vas konstantno podsjeća da trebate uzimati taj proizvod, a ne da kupite teglu meda, stavite u špajz i bude 4 godine, kristališe se i onda vi kažete, vidi ovaj pčelar šta mi je kupio, šta je ovo. Ne može tako. Znači, teglu meda pojest za 15-20 dana i prije. Vratimo se prirodi, jedimo zdravo, prirodno, domaće i nema sekirancije za zdravlje i razvoj djece i ljudi. To bi bilo to, puno pozdrava i vidimo se ako Bog da na vrcanju lipovog ili livatskog meda. Ćao!